ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Kaže apostol Pavle u ovoj poslanici, braćo i sestre, koji smo sada čuli, ako smo slušali pomno, kaže: Bog zasija u licu Gospoda Isusa Hrista. Zamislite tu tajnu veliku, neshvatljivu tajnu, nedokučivu čovječijem grešnom razumu i umu, da jedno lice Svete Trojice obuče se u tijelo i postade jedan od nas. To je naravno tajna koja je nedokučiva za nas u prirodi Božjoj, ali čini mi se negdje da je još veća tajna, braćo i sestre, te neizmjerne ljubavi Božje, koju mi također ne možemo dokučiti, ali koju možemo osjetiti, ko želi da je osjeti. To toliko snishođenje, toliko praštanje Božje prema tom crvu, da ne kažemo čovjeku, preljubotvornom i grešnom, koji ga je na kraju raspeo i popljuvao. Šta možemo više reći od toga, nego samo začutati i sozercavati, sagledavati svoje grijehove, svoje slabosti i moliti Boga da nam oprosti i da nas nauči, jer to Bog jedino želi kao pravi roditelj i istinski roditelj, a mi kao djeca njegova neposlušna, bježeći od njega, zalutamo, pa padnemo, pa se udarimo, pa i poginemo. Zato, braćo i sestre, glavni cilj Boga prema čovjeku je da se čovjek spase, da izađe na pravi put i da dođe do njega, da nađe tu svjetlost vječnu, neprolaznu, nezalaznu svjetlost, a to je on sam. Međutim, do tog puta, do tog cilja, veoma je mukotrpan put. Upravo zbog naše pale i grehovne prirode, braćo i sestre, a to se možemo sami uvjeriti, da čak i kad se trudimo i želimo, nekako nam se uvijek omakne i padnemo, okliznemo se. Međutim, znamo u ovome životu da kada ipak pazimo, kad se trudimo, da će ta iskliznuća i ti padovi biti mnogo rjeđi. I mnogo će biti blaži padovi. I mnogo ćemo prije ustati i prije se očistiti i prije se vratiti na pravi put nego kad ne pazimo i ne slušamo i ne učimo. Kad god je čovjek rekao: ne treba mi Bog, mogu sam, tada je stradao. Uzmimo od početka samoga, od praroditelja naših Adama i Eve, kada nisu poslušali Boga. Bili su izgnani iz raja. I to tako su bili izgnani da su od besmrtnosti stigli do smrtnosti, od vječnosti do prolaznosti. Pa gdje će veći pad? Gdje će veća zalutalost? Gdje će veći teret i breme koje su stavili čitavom pokoljenju, pa evo i nama danas? Vidite koliko je stradanje, kolike su posljedice kada kažemo: ne treba nam Bog. Pa su isto preci naši rekli: ne treba nam Bog, isto kao i danas. Ništa drugačije, braćo i sestre, nije bilo. Nego je svako imao njivu, imao trgovinu, imao posao, imao obaveze, ili se ženio, ili se udavao, ili ne znam nija kakve sve izgovore imamo. I dostigao je dotle da je samo jedan pravednik sa svojom porodicom ostao na zemlji, a to je pravedni Noe. I tada je svijet toliko bio ogrezao u grijehu, padu, moralu, i to nesvjesno, misleći kako je na pravom putu, kao i danas, da je Bog morao da zbriše čitavo čovječanstvo sveopštim potopom. A onda preko Noja, njegovih sinova, Sima, Hama i Jafeta, opet se po Božjoj volji razmnožilo čovječanstvo. Pa
Pa je opet taj izabrani narod Boži jevrejski, kome se Bog ukazao vidu tri mladića, Abrahamu, praocu, njegovome. I želeći opet da kaže, ajde da sjednemo za sto, da stvorimo taj savez, mene i vas, ja želim vas. Ajde, pođite za mnom. Opet je taj isti narod klanjao se zlatnom teletu, klanjao se idolima ovoga svijeta, kao što se mi danas, braće i sestre, klanjamo materijalno, klanjamo se taštini, klanjamo se prolaznosti, svemu drugome nego onome što bismo trebali. I taj izraelski narod tada opet pade i zaluta i završi u ropstvu babilonskom, egipatskom. I tamo mnogo postradaše. I tek onda kada Bog opet posla Mojsija, proroka svojega, on ga izvede i učini mnoga čudesa, razdvoji more crveno, gdje je narod prošao. I sve je to ostalo zapisano u knjigama svetoga pisma Staroga Zavjeta, samo treba da čitamo i da se nadahnjujemo tim čudima Božijim. A opet narod taj izraelski, kad ga je opet Bog izveo, on je i hranio ga manom u pustinji, on je opet skrenuo s puta i opet se počeo klanjati dolima. I Bog opet ne ostavlja narod svoj, već mu daje dvije tablice sa zapisanim zapovijestima Božim, 10 zapovijesti Božih, koje bi svi trebali naučiti i znati na izust. I da su nam non stop na pameti. Međutim, i to nije bilo dovoljno. Narod izraelski bio se odvojio opet od Boga. I uzalud zakon koji mu je Bog dao, on ga se pridržavao formalno, ali je izgubio srce, izgubio je duh. Pretvorio se samo u formu. Kažu teolozi, istoričari, da jevrejski narod od tih 10 zapovijesti je napravio, usitnio nekoliko stotina nekakvih zakona i formi i pravila. Da su od tih pravila zaboravili opet na Boga. Već su tim pravilima služili sebi, svojoj gordosti, svojoj sujeti. I nisu vidjeli ni poznali ni samoga onoga koji je riječ, koji je učitelj istinski, sin Boži, već su ga čak osudili, raspjeli. I evo, braćo i sestre, dolazimo do tog momenta kada on sam, koji je uvijek bio riječ Božja, koji je bio spasenje ovome svijetu i sada je spasenje, onaj koji se ovaplotio preko utrobe Djeve Marije, postao jedan od nas, on govori. Njemu priđe, kaže, jedan zakonik. Upravo jedan od tih Jevreja koji se bavio tim zakonima, tumači. Jevreji su imali te tumače, ljude koji su znali sve te zakone. I oni su se pitali i za tumačenje sve. I on prilazi Isusu ne da bi čuo istinu, već da bi ga kušao kao demon, kao đavo. Da bi ga ismijao, kaže učitelju, kaže taj zakonik, šta mu nam valja činiti da bi ušli u carstvo nebesko i koje su to najveće zapovijesti? A Hristos, braću i sestre, znajući njegovu namjeru i znajući i vidjeći koliko je on zaslijepljen i oslijepljen tim formama toga zakona, on mu kaže da sav zakon, svi proroci, sva pravila staju u samo dvije zapovijesti. I to su upravo te krstolike, kako ih nazivaju, carski zakoni. A prva je, kaže Gospod, ljubi Gospoda Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim umom svojim. A druga je, ljubi bližnjega svojega kao sebe samoga. I to su, o tome, kaže, visi sav zakon i svi proroci. Zato, braću i sestre, neka nam je uvijek i neprestano na umu ove riječi Božje. Da ih nikada ne zaboravljamo. Međutim, to nije lako. Upravo, i ako protumačimo ovu prvu zapovijest koja je važnija od ove druge, kaže Gospod, ona je važnija jer iz nje sve proizvodi, vidjet ćemo zašto je to teško. Kaže Hristos, ako malo bolje poslušamo i obratimo pažnju,
ljubi Gospoda Boga svojeg svim srcem svojim. A kako mi ljubimo, braćo i sestre? Mi ga ljubimo od viška našega. Ljubimo kad nam zatreba. Ljubimo onda kada zapadnemo u neku nevolju. Kada, kako kažu, dođe neka nevolja, kada dođe voda do poda, onda trčimo u crkvu i molimo i palimo svijeće. Tako. To je licemjer. To nema ljubavi. To je interes. Pa zamislite samo mi kako se odnosimo prema nekome kad nam dolazi samo kad mu nešto treba. Možda ćemo jednom i da se osvrnemo, ali ako on to čini neprestano, mi ćemo reći, jel tako, pa kako onda, zašto to tražiš od mene ako me gledaš samo kad ti nešto treba. Svi mi znamo suditi tako, jel tako? A Gospod Bog naš, on nas uvijek prihvata. Međutim, da li je to dobro i pravedno s naše strane, braći i sestri? Pa naravno da nije. Kakvi smo mi da ljudi bili, kakve bismo mi duše bili? Zato, braćo i sestre, svo srce naše Hristu Bogu da predamo. Svim srcem da ljubimo Boga. Srce, braćo i sestre, organ osjećaja. I u srcu se nastanjuju mnoge stvari. U srcu se nastanjuju strasti ovoga svijeta. Da znate, svi, zato kažu sveti oci, svi koji imaju neku strast, neki porok, ne mogu da smjeste Boga u svoje srce. Nemoguće. Ne možemo, kaže, služiti i Bogu i mamom. Nemoguće pomiješati prljavo i čisto, a da ostane čisto. Uvijek mora ostati zaprljavo. Nemoguće miješati kad tamjana i neki smrad, jer će uvijek taj smrad da bude prisutan. Zato i naše srce mora biti čisto da bi se u njega nastanio Duh Sveti. Bog. Neće Duh Sveti obitavati tamo gdje je smrad strasti, bluda, mržnje, zavisti, poroka, alkohola, duvana, narkotika, kocke, zavisti i od srebroljublja, sticanja, taštine, iz ko zna čega sve. Sve su to strasti koje orobe srce naše i onda naš um, braćo i sestre, ne može biti um posvećen Bogu, nego on misli kako će zadovoljiti svoje srce, sebe, svoje strasti. Zato čovjek koga je obuzela strast sticanja, on i na liturgiji kad stoji, i na molitvi kad stoji, i kad jede, i kad se kreće, i kad spava, on misli samo jedno, ne o Bogu, braću i sestri, nego kako će svoj biznis da još više razradi. Kako će radnike da isplati, kako će poreze da plati, kako će da ovo, kako će da ono, jer ne može drugčije. Onaj koji se drogira, on misli samo o jednom. Kako će da dođe do sljedeće droge, do sljedeće doze kojom će zadovoljiti svoje strasti. Pušač koji strastveno puši, to smo svi imali prilike da se uvjerimo. Kad mu dođe kriza zbog duvana ili kad mu nestane cigareta, on više ne gleda ni djecu, ni porodicu, niti bližnje. Od njegove nervoze on misli samo jednome. Kako će poći do kioska da kupi cigarete i da utoli svoju strast. Bludnik također gleda kako će svoj blud da zadovolji na bilo koji način. Tu nema Boga, braćo i sestre. Ne može tu da se nastani Bog. Nemoguće. Zato, braćo i sestre, srce naše treba da bude hram Duha Svetoga, da bude mirišljavo dobrim djelima, da se uhvatimo najprije u koštac pokajanjem, da se naše srce skruši, da se smiri, da se pokaje, da se omekša. A omekšat će se dobrim djelima, omekšat će se postom, strogim postom, praštanjem, milosrđem, dobrim djelima. I tek onda tako ono kad omekša, kada taj led spadne s njega, kada te strasti u vidu crva izmile iz njega. I kad ga okadimo
mirisom dobrih dijela, i tu će se onda nastaniti blagodat Duha Svetoga, braćo i sestre. I onda će iz našeg srca neće izlaziti ružne riječi, iz našeg srca neće izlaziti ružne misli, nego će izlaziti sve dobro i pozitivno. Ali to je velika borba, braćo i sestre. To je ogromna borba. Zato treba velika vjera. Zato treba veliki trud. Veliko odricanje. E zbog toga, braćo i sestre, kaže Hristos, svo srce vaše, sav um vaš i sva duša vaša, nekoliko stigne, ne ako budem imao vremena, ne ako svratim i navratim, nego na prvom mjestu da bude Bog, braće i sestre. A kaže Hristos, Hristos kaže, ištite najprije carstva nebeskoga, a sve drugo Bog će vam nadodati, braće i sestre. A neće Bog nikoga ostaviti. I to se možemo uvjeriti na pobožnim ljudima i pobožnim porodicama koje se trude da ostave svoje brige i obaveze ovoga svijeta, a svoju djecu privode ovdje na svete liturgije, na sveto pričešće, na sve ove okolne periferne stvari kod hrama koje se dešavaju, trude se i Bog će ih nagraditi za to, budite uvjereni. Kada bude najteže, to će se pokazati. Ali ako mi budemo misli kako ćemo mi nešto, nemam ja vremena da idem u crkvu na liturgiju, nego ja moram ovo drugo. Bezumniče, kažu sveti oci. Takvi su ljudi bezumnici. Zašto bezumnici? Ovo nije moja osuda. Nego zaista, pa zar stvarno mislimo kako ćemo mi nešto da uradimo i vraćamo se bez onog, na ono prvo što smo govorili, bez Boga. Kako ćemo mi bez Boga nešto? Pa gdje nam je vjera onda? Kažu mnogi, oče, mi moramo živjeti. Pa moramo, kaže, raditi. Pa ne doći na liturgiju i ne postiti, ne pričestiti se i ne moliti Boga. Pa kako ti misliš da živiš, čovječe? Gdje je vjera onda? Šta onda, o čemu mi pričamo? Znate, ne može. I onda se poslije čudimo, a zašto ovo ili zašto ono? Zašto nam se ovo desilo? Zašto su nam plodovi gorki? Pa moraju biti gorki, jer si ti rekao, Bože, ti mi ne trebaš, ja nemam vremena za tebe, ja moram sada da radim nešto drugo. U redu, ti si Bog, sve ti možeš, ali pričekaj me malo dok sezona ne prođe. Zamislite vi kako to zvuči. Bog mora uvijek biti na prvom mjestu, koliko god obaveza i posla imali, to moramo shvatiti. Džaba nam i pare, džaba nam i avioni, kamioni, što kažu, ako Boga izgubimo iz svojega srca, onda se sve raspada. Sve ode. Onda smo oni licemjeri koji će trčati poslije kad nama odgovara da mi Boga primimo. Vidite kako kad se to malo posloži, kako to ružno izgleda. Kako to neiskreno izgleda prema Bogu, prema vjeri, prema svemu. Zato, braćo i sestre, na prvo mjesto Boga da stavimo u naše srce, u naše živote. Onda će svega biti. I bit će onoliko koliko ga treba. Jer i kad ima nečeg neumjerenog, to se odrazi na nešto što ne treba. Imaćemo i dobro, zdravo djecu i vaspitanu, pa i neka bolest ako nas zadesi, sve to iskušenje. Sve to Bog nas uči, Bog nas vaspitava, Bog nas učvršćava, kali nas. Sve treba sa smirenjem prihvatiti. Vidimo ovdje jedno, bojim se, ne samo ovdje, to uopšte u svijetu danas je jedna tendencija bogoodstupništva. A to je jedna gordost. Jedna otjelotvorena gordost koja se projavljuje u čovjeku, da čovjeku Bog ne treba. I zato i jeste ovako po svijetu sve kao što vidite da jeste. Upravo zbog toga. Zato, braćo i sestre, mi kao zajednica ne dajmo se. Borimo se. Svake nedjelje na liturgiju. Postove da držimo. Da praštamo. Da ne nosimo u srcima svojim mržnju i tjeskobu i zavist. Nego da praštamo. Da se pričešćujemo, da se ispovijedamo, da djecu svoju dovodimo na vjeronauku, na sve ono što hram nudi, da su tu, okolo, da se držimo zajedno, oko Hrista naše, oko Bogomajke, oko svetoga Nikolaja, jedni sa drugima. I tako će nas onda i Gospod sačuvati. Gospodu Bogu našem, koji nas uči, koji nas ne odbacuje, koji čeka samo da mu se mi pridružimo, koji nas čeka u svoj zagrljaj, Svetoj Trojici, Ocu i Sinu i Duhu Svetome, neka je slava i hvala koja za sve vjekove vjekova. Amin.